Jučer je dakle do 8 sati trajao upis državnih obveznica za građanstvo. Sa zaključenjem toga upisa možemo konstatirati da je u upisu sudjelovalo preko 43 tisuće građana, dakle odaziv je izniman i građani su upisali ukupno nešto više od 1,3 milijarde eura. Sutra će biti otvoren i javni poziv, odnosno objavljen za institucionalne investitore. Njima ćemo omogućiti dakle upis u petak i omogućit ćemo im upis iznosa od 500 milijuna eura, kako bi oni zapravo tim upisom mogli aktivno sudjelovati na sekundarnom tržištu i osigurati i likvidnost tog tržišta. Posebno mi je drago, evo i ministar Piletić je malo prije, koliko sam čuo, o tome govorio, što je osim uključivanja ovog šireg kruga investitora u bazu investitora i općenito u tržište kapitala, snažno, praktički osviješteno i u pogledu financijske pismenosti, prije svega važnost konzultacija sa članovima obitelji prilikom donošenja investicijskih odluka. Moje su kolege manje više svi tako i izjavili, mi smo to i svojim primjerom pokazali kako su se, barem kada govorimo o ovom muškom dijelu mojih kolega, konzultirali sa svojim suprugama. Mi smo o ženama vodili računa prilikom strukturiranja ovoga izdanja, pa ćete vidjeti da je i datum izdanja 8. ožujka kada se obilježava Međunarodni dan žena. I evo, ja ću biti toliko slobodan, nadam se da ćete mi dozvoliti da ovo jedinstveno po mnogo čemu i uspješno izdanje posvetimo svim ženama.